Ova rečenica je smrtonosni udarac za đavla. Hvala Bogu za sve. Prevelika je za onoga koji to govori u svakoj opasnosti. Preduvjet je sigurnosti i užitka, jer čim je neko izgovori, oblak tuge odmah se rasprši. Nemojte prestati to govoriti i uvježbavajte druge u tome. Dakle, oluja koja nas je zatekla, ako postane još i veća, pretvorit će se u mir. Oni koji su kušani dobit će veću nagradu uz oslobođenje od patnje. Ova rečenica je učinila Joba pobjednikom. Ova rečenica je nagnala đavla u bijeg nakon što ga je ispunila sramotom. Ovo je eliminacija svake uznemirenosti. Zapisano je da je ovom rečenicom sveti Ivan Zlatousti ispustio svoj posljednji dah, to jest slava Bogu za sve. Usne koje su uvijek zahvalne primaju blagoslove od Boga, a ako je srce zahvalno, milost silazi u njega. Sveti Izak Sirijski. Uvijek budite radosni, u molitvi ustrajni, bez obzira što se dogodilo. Uvijek budite zahvalni, jer je to Božja volja za one koji pripadaju Isusu Kristu. Gospodin je blizu, ne brinite se tjeskobno ni za šta, nego u svemu molitvom i prošnjom sa zahvalom neka se javljaju Bogu potrebe vaše.